dati narodnu vlast koja će da bude po mjeri naroda, a ne po mjeri kriminalaca, lopova, dizertera i oni koji slušaju zapadne moćnike. Prije, ne znam, 15-18 godina, taman onoliko koliko naš predsjednički kandidat Vukota Govedarica ima godina i ja sam upravo godinu imao, znači, toliko godina kada sam krenuo da mijenjam svjetove 98. 2000. 2002. godine. Koliko je bitna pobjeda Mladena Ivanića, toliko je i pobjeda gospodina Vukote Govedarici, predsjednika SDS-a, a da će Bog i predsjednika svih nas. Čovjek koji posjeduje sve kvalitete da vodi ovaj narod i narodnu vlast. Mladost, dovoljno iskustva, hrabrost, nepotkupljivost i odlučnost. Vukota je čovjek ovih krajeva. Vukota je čovjek koji dolazi iz vas. On je narodni čovjek. On je čovjek koji živi život običnog građanina, običnog čovjeka u Republici Srpskoj. On zna sve vaše probleme. I on će biti pravi narodni predsjednik. U budućnost Republike Srpske vjerujem i spreman sam zajedno sa vama tu budućnost da gradim i stvaram. I spreman sam da radim u interesu samo vas i Republike Srpske. I zato sam rekao, ne treba mi takav budžet kakav ima današnji predsjednik, taj budžet ću da prepolovim, ne treba mi 17 savjetnika, trebaju mi 4 sposobna čovjeka, poštena čovjeka, odgovorna čovjeka prema svom narodu.